Tema današnjeg videa će biti mobilnost. Koristit ćemo ovako držku od metla, svi imamo kod kuće metlu koju možemo ovako čerafiti i koristit ćemo znači taj rekvizit. Prije što nastavim dalje u video, molim vas pretplatite se na moj kanal kako bi pogledali više ovakvog kvalitetnog sadržaja i kako bi naučili pravilno izvoditi nekakve vježbe, da naučite u primjeru što je zaista mobilnost i kako si pomoći. Obavezno kliknite zvonce za obavijesti kada izbacim novi video. Krenimo s videom, znači ovako. Uzmemo držku. Bitno je napomenuti u mobilnosti da kada radimo mobilnost, to nije samo opseg pokreta koji želimo poboljšati ili povećati, tako da radimo samo pokret gore ili dolje. Dakle, cilj je ovako, u prvoj vježbi da stanemo ovako uspravno i sada guramo taj rekvizit koji držimo prema gore i sada pred kraj pokreta stisnemo s tim mišićima kao da još hoćemo gurnuti prema nazad, kako bi aktivirali te mišiće, kako bi mozak zapamtio koji pokret pomažu ti mišići, da bi se izveo kako treba. Dakle, ne samo, kažem, raditi u prazno, gore-dolje, to nije mobilnost, to je više nekako dinamičko zagrijavanje. A nama treba mobilnost. Svjesnim pokretanjem mišića i zglobova ćemo dobiti zapravo to otvaranje i oslobađanje između zglobova, samim time i veći opseg pokreta. Kada idemo sad dolje sa šipkom, možemo doći ovako tu do nogu i sada stisnemo i guramo prema nazad, kao da hoćemo poletiti. Dakle, stisnemo i guramo prema nazad, zadržimo par sekundi i sada opet idemo polako prema gore. Iz ove pozicije možemo sada ići iza vrata ovako tu, na zatiljak. U ovom slučaju sada stisnemo iza mišića lopatica, zadržimo malo par sekundi i polako sada svjesno guramo okomito držku i vraćamo ispred sebe. Opet možemo doći tu prema dolje i stisnuti kao da hoćemo poletiti. Svaku tu neku vježbu i varijaciju koju pokazujem danas u videu možete odraditi 2 serije po 10 do 15 ponavljanja. Ako neku vježbu osjećate onako subjektivno da vam baš godi, napravite još slobodno 1 ili 2 serije više, nećete ništa pogriješiti. Cilj što moramo shvatiti u vježbama mobilnosti je da kada pokrećemo zglobove, izlučuje se sinovijalna tekućina, to bi se laički reklo prirodni lubrikant za naše zglobove. Imamo sinovijalne opne koje se nalaze recimo oko samog zgloba, imamo sinovijalne vrećice unutar samog zgloba koji izlučuju taj lubrikant koji podmazuje naše zglobove i prihranjuje znači i hrskavicu i fibrozna tkiva, znači to su diskovi, meniskusi i slabo opskrbljena krvlju tkiva, to su ligamenti i tetive. Idemo dalje sa primjerima vježbi. Uhvatimo držku ovako sa strane sa dlanovima i sada stisnemo dlanove jedan prema drugome kako bi aktivirali prsne mišiće. Iz ove pozicije možemo sada isto ići prema gore, skroz iznad glave i sada spuštamo skroz prema nazad. Znači konstantno držimo pritisak dlan prema dlanu. Idemo i radimo. Znači šta god znamo od pokreta možemo razraditi, nije bitno što ćete raditi zaista. Ali ako ćete raditi jednu vježbu po jednu vježbu, onda možete prvo odraditi po 10-15 ponavljanja pa preći na drugu vježbu, a možete ovako u nekakvim sekvencama raditi pokrete što god osjećate da vam godi. To nije toliko važno. Neki sljedeći primjer što možemo raditi. Isto držimo pritisak dlan od dlan, to je dlan prema dlanu. I sada guramo ovom lijevom recimo rukom, guramo ovu desnu ruku gore, ali u isto vrijeme što ja želim napraviti? Ja želim sad još isto dodati pokret sa desnom rukom, znači nije sad samo da ja guram ovom rukom ovu, nego isto tako ovom rukom u isto vrijeme pomažem pokretu da se što prije oslobodi taj zglob koji je pod nekakvim pritiskom i ne može se dobro kretati. Isto tako mogu ovo ponoviti u drugu stranu, znači da držim držku ovako, da zadržim par sekundi i sada lagano vraćam ovdje. Ok, sada možemo ponavljati ovo, uhvatiti sekvencu, zadržati sekundu, dvije, otići gore, otići ovdje, možemo pomaknuti rekvizit i to je to. Ovdje sada u ovom primjeru držimo šipku ispred sebe, možemo u razini ramena, razini bradavica ili ovako tu dolje. Pogledajte što vam više odgovara. Meni osobno odgovara ovako malo ispod bradavice, znači vučem šipku ovdje, stežem ju sada u trbuh i napinjem mišića leđa.
Pazite da vam zapeše ne odu ovako, ili ne znam, ne može vam jedna zapeše biti ovako, drugo ovako. Pripazite i gledajte da su zapeše podjednako, jel? Da osjetite podjednako mišića leđa kako stežite. Ako ne osjetite, probajte malo s dijelicu zarotirati lijevo-desno i kada dobijete podjednak osjećaj, tu se zadržite i stegnete i držite par sekundi i polako sada gurajte, ponavljam opet, gurajte šipku kao da radite nekakav potisak. Znači nemojte samo odgurnuti šipku od sebe. Sada možemo ovako, uhvatimo da su nam dlanovi prema stropu okrenuti i sada možemo polako savijeti ruke u laktovima, prema prsima, stegnemo sada ovdje, zadržimo tu što više, par sekundi i polako, ako držimo laktove uz tijelo, ispružamo, možemo doći do natkoljenice i sada guramo u natkoljenice kada hoćemo ovo napraviti, jel? Opet kao i one prethodne vježbi, znači guramo u noge i držimo par sekundi. Iz ove pozicije sad možemo se nagnuti malo prema naprijed i sada možemo ovako, vučemo šipku po natkoljenicama, kližemo, dođemo do ispod pupka i sad vučemo laktove prema stropu gore, zadržimo par sekundi i sad lagano vraćamo, ali opet kažem, guramo. Znači nije sad samo da vraćamo, opet ponavljam, napominjem zapravo. Dakle, guramo šipku kao da radimo nekakav potisak. Dobro. Dakle, kao što vidite, ima puno primjera vježbi koje možemo raditi sa rekvizitom. Dakle, možemo sad tu i raditi nekakva istezanja, ne mora biti samo mobilnost, ali evo jedan primjer istezanja. Ako vas boli rame, stavite šipku ispred sebe. Ako vas boli, na primjer, desno rame, stavite prvo dlan desne ruke na šipku, prebacite lijevu ruku preko i sada gurajte glavu između ruku, kao da idete prsima prema podu, zadržite malo. Ono što ćete osjetiti je zatezanje ovdje i nekakav subjektivni osjećaj trakcije koji se dešava u samom ramenom zglobu. To možete subjektivno držati nekakvih 20-30 sekundi i ponovite 3 do 4 serije. Dakle, vratimo se sad na mobilnost. Što još možemo raditi? Mi možemo sada iz ove pozicije držimo šipku ovako uz tijelo, uz noge i sada idemo, guramo šipku rukama uz noge, kližemo koliko god možemo, dođemo tu, nemojte otpustiti ruke ovako, držite lopatice spojene. Dakle, guramo šipku u noge i klizimo po nogama, zadržimo se ovdje malo pri dnu i sada vučemo šipku uz tijelo, uz noge prema gore, sve dok ne dođemo u uspravan položaj i gdje onda stisnemo malo stražnicu i mišiće nogu. Dakle, mobilnost, pokret, izlučivanje tekućina, to je ono što želimo postići, zato je pokret lijek. Što se mi više krećemo, to će se više izlučivati te sinovilne tekućine koje podmazuju naše zglobove, tu ćemo aktivirati i kardiovaskularni sustav, znači krvožilni sustav, isto tako i limfni sustav koji će nam malo izbaciti te neke toksine kao nekakva kanalizacija. Dakle, ako se krećemo, dobit ćemo nekakav benefit, a ako smo pasivni i samo sjedimo ili ležimo, apsolutno se neće ništa izmijeniti od tekućina i ne možemo očekivati da se onda i bol smanji. Dakle, bitno je da shvatimo da je protok tekućina daleko najvažniji. A mobilnost, ako hoćemo povećati opseg pokreta, svjesno moramo stiskati s mišićima pred kraj svakog pokreta. Ako ti se ovakav sadržaj sviđa, pretplati se na moj kanal, obavezno klikni zvonce gore kako bi dobio obavijest kada izbacim novi video i hvala ti što si pogledao ovaj video.